pitanje odlaganja bio otpada. Jeste li svo ovo vrijeme lagali javnosti? Možete li objasniti kako bespravnu gradnju, o čemu, na šta mislite? A na onom mjestu gdje se dogodio odron, to je nalaz državnog inspektorata. A i odlaganje bio otpada za koje ste vi tvrdili da ne ide na Jakuševac. Ne, nisam shvatio kako bespravnu gradnju, kako bespravnu gradnju govorite na mjesto odlaganja ili na mjesto odrona. Ne znam što ste gradili tamo. Pa da, pa u tome se radi. Znači, pojavljaju se informacije koje su zapravo prvo, znači ja sam već objašnjavao tu temu, prije 3 mjeseca imali smo isto ovakvu presicu i sve sam objašnjavao i ništa tu novo nema. 10 godina se radi od 2014. godine projekt privremenog otplinjavanja za sve plohe koje nisu zatvorene, nego na kojima se odlaga. 10 godina. Po istoj građevinskoj dozvoli. Ništa se tu nije promijenilo od 2025. godine kad sam ja postao gradonačelnik. I ono što je državni inspektorat utvrdio, da taj projekt privremenog otplinjavanja treba ili ukloniti, ili da treba izmijeniti građevinsku dozvolu tako da se u tu građevinsku dozvolu doda projekt privremenog otplinjavanja. Mi smo odlučili, s obzirom na taj nalaz inspektorata, a ponavljam, radi se o 10 godina istoj praksi, da izmijenimo građevinsku dozvolu i on će biti izmijenjen na ovaj mjesec. I to veze nema sa odrom. Prekršajni nalog protiv direktora čistoće... Prekršajni nalog je po službenoj odgovornosti, ali isto tako ponovit ću još jedno. 10 godina ista praksa. 10 godina. Znači, nije se tu ništa promijenilo u zadnjih 3 godine. Ali 10 godina je to taj nered koji vlada na odlagalištu Jakuševac koji mi moramo rješavati. Znači, odlagališta otpada u skladu sa zakonom. Kako bi to mogla biti njegova odgovornost? Tako da, doista, ono što se pojavlja, ja to stvarno, kao prvo, znači, radi se o izvješću u gradskoj skupštini koje smo mi izglasali, znači, bez zastupnika možemo, ne bi se moglo ni izglasati da se to izvješće skupštini podnese. Znači, mi smo htjeli podnijeti izvješće, bez naših glasova ne bi ni bilo izglasano. I gradska uprava je podnijela to izvješće. O svemu tome smo već govorili u medijima na ovakvim presicama i objašnjavali to 3 puta i sad se to ponovno pojavljuje kao nešto novo. A sad ću reći zašto se to pojavljuje kao nešto novo. Zato što smo otkrili dokumente iz 2012. godine međunarodnih studija koji su upozoravali tada da zbog zadržavanja vode u odlagalištu može doći do odrona. Zbog zadržavanja vode, kakve to veze ima sa sastavom otpada? Nikak. Ne, normalno da smo potencirali ta pitanja ako se u javnosti pojavi informacija da je podnese prekršajni postupak protiv direktora čistoće. Dobro, i koji će se on braniti na sudu. Da, to je novost. Samo, ako mogu odgovoriti. Mi tu informaciju nismo imali. Kako nismo imali? Nismo imali. Kad ste vi to pričali? Znači, kad ste vi to spominjali na presicu? Prije nekoliko mjeseci sam apsolutno sve o tome govorio. Znači, objašnjavao sam šta je građevinska dozvola, objašnjavao sam da je to ista praksa koja je 10 godina se provodi, iako određeni zastupnici pokušavaju to predstaviti kao praksu koja se provodi zadnjih godinu dana. Ali to nije točno.